Dragi prijatelji, dragi kolegice i kolege, studenti, evo možete mrvicu nam se približiti slobodno dok svečano otvorimo ovu izložbu. Izložbu sedme kulture u fokusu. Imali smo od 4 sata jedan okrugli stol, bila je jako zanimljiva debata, vjerujem ovi koji su bili dolje, volim da ste svi ostali mogli prisustvovati, pogotovo naši kolega fotoreporteri, gdje smo htjeli nekako otvoriti širi kontekst u tumačenju i percepciji fotografske slike. Dobro večer svima i prije svega hvala vam na odazivu. Najveće hvala našem sveučilištu Sjever, Mariju, svim njegovim suradnicama, suradnicima, što stvarno guraju i drže ovu priču kulture u fokusu koja postaje stvarno jedna lijepa i snažna tradicija našeg grada. Od sveg srca vam zahvaljujem. Naravno veliko hvala svim dosadašnjim i ovogodišnjim autorima. Lijepo je znati da je u Koprivnici na našem sveučilištu nastalo nešto što je zanimljivo i nacionalnim autorima. Sigurno je da to nešto što svi zajedno razvijati. Ljude koji to rade uopće ne sumnja da će tome biti tako. Umjetnički koncept, fotografija pod nazivom Zagrebački spomenici, autor Anto Magzan. I na samom kraju, pobjednik u kategoriji izložbe i performanse, kao i sveukupni pobjednik natječaja, fotografija pod nazivom Jasmin Želi, autor Sanje Strukić. Zahvaljujem se organizator, ne zato što nisam održao govor, nego zato što su sve slike predivne, ne samo moja, nego su toliko dobre slike, takav je izvor fenomenalan da je to nenormalno. Ne mogu prestati gledati. I ne samo to, nego izložba koja je izložba. U ovom moru multimedijskog šljama koji nas okružuje po Facebooku i po ostalim društvenim mrežama, znači ovo je jedno takvo osvježenje da je to nevjerojatno. Hvala mu, tu je!